Svako dobro, moji voljeni i moje voljene. Želim vam mir, ljubav i harmoniju. I sve božanske vrline koje vas mogu promijeniti ako zaista u duhu istini zavapite, odnosno otvorite se svome Bogu, Ocu, Majci. Danas teče beseda o ljubavi do samog sebe. Zapravo, učenik sam našega bogumilskog dide, koji se nalazi u Bosni i Hercegovini i svakako on uvijek nama kaže, što je neka to dobra informacija, ne vjerujte nijednoj mojoj izgovorenoj riječi, sami to provjerite u duhu svome, jer on nas uvijek navodi na to da sami u sebi, u svom duhovnom srcu, gdje je sva premudrost, sva ljubav, sva čistoća, sve što nam je potrebno već utkano u nas. Šta je duša? Duša je 4 niža tijela. Dakle, niže eteričko tijelo, misaono ili mentalno tijelo, onda imamo još emocionalno osjećajno tijelo i fizičko opipljivo tijelo. Dakle, to je duša. Duša nije nešto imaginarno, nešto što mi ne možemo osjetiti, uhvatiti. Duh je taj. Duh je taj koji je neizreciv i neopipljiv. I vječit. Duša sama po sebi nije vječita, ali je dugotrajajuća. Ali to je ipak velika razlika. Nešto može da dugo traje. Jer ta 4 niža tijela polako umiru. Najprije fizičko, onda emocionalno osjećano i tako dalje. Do našeg Hristovoga tijela ili, kako to u New Age-u voli da kaže, više mentalno tijelo. A zapravo to je tijelo vaskrsnuća. Dakako, i to je prijelazno tijelo, dok ne dođemo u biti do originala, a to je tijelo preko uzročno-kauzalnog tijela do našega tijela svjesnosti, tijela svjetlosti, koje jest zapravo tijelo prisutnosti. Ja jesam. Vidite. Ljubav do samog sebe. Vidim da mnoga braća, mnoge sestre, i hrišćani, i muslimani, pa čak i bogumili neki, preziru od riječi ljubav do samog sebe. U današnjem svijetu, sa današnjim spoznajama,
Milosrđem koje se stapa i saznanjima koje dolaze od Oca. Ne znati, ne upražnjavati ljubav do samog sebe. Molim vas lijepo, iskreno iz srca. Ja ako nešto nemam, ja to ne mogu ni dati. Kako se stiče ljubav do samog sebe? I šta je ljubav do samog sebe? Ajmo prvo na to šta jeste ljubav do samog sebe. Ljubav do samog sebe ne može da manifestuje ponajprije ni ponos, ni gordost, ni oholost, ni taštinu, ni samoljublje, ni sve ostale kategorije, odnosno manifestacije ega. A ko je zapravo ego? Što je zapravo ego? Ego jest moji voljeni i moje voljene, taj takozvani Ahriman, Sotona, đavo, šeitan, kako god ga mi to zvali, imenovali, uvijek je isto ego. Ko što Indijanci kažu, ima tamni i bijeli vuk. Sve zavisi od tebe kojeg ćeš hraniti i tako će ti biti. I tako i mi bosansko-hercegovački bogomili koji proizlazimo iz tradicije starobosanskih bogumila, ali ne slonimo samo na time, nego idemo dublje, nadgrađujemo ono što je nekada bilo. Pošto ovo nije religija, niti teologija, nego duhovna filozofija života koja proizlazi. Ljubav do samog sebe, ako ne bi u istini postojala, šta bi bilo? Ako ja nemam te ljubavi do samog sebe, ja je ne mogu tebi dati, čovječe. Bilo kome. Ako ja ne volim samoga sebe kao duhovno biće, ja ne govorim kao ego. Ja ne govorim kao smrtni, prolazni čovjek, nego kao duh ja jesam. Kao vječita prisutnost. Dakle, ljubav do samog sebe dolazi direktno iz najdubljih dubina, od najsvetijega. A to zapravo jeste naš Bog, Otac, Majka. Moji voljene, ovako stvari stoje. Ja mogu ići u bilo koju humanitarnu organizaciju. Srce moje mi može tako nalagat. Džabe meni želja i volja da pomognem. Ali ako ja toga sredstva nemam, kažite mi kako da pomognem. Ako nemam.
Tako ako nemam ja ljubavi do samog sebe, govorimo, naglašavamo uvijek bezuvjetne, nesebične ljubavi. Do samog sebe. Ako nemam te ljubavi, onda tu istu ljubav ja ne mogu dati nikome. Nikome na ovom svijetu. Čak ni svojim bližnjima. Ta ljubav do samog sebe koja je bezuvjetna ili bezuslovna, kako volite, jest ta ljubav koja se samo može dobiti na jedan način. Kao duhovni dar, dar Duha Svetoga. Ljubav do samog sebe ego ne može stvoriti. To je samoljublje. To je taj narcisoizam. Ali kad ljubav do samog sebe dolazi iz te povezanosti sa Ocem Majke i kad se s tom ljubavlju volite i ljubite, tada ste sposobni voliti i ljubiti bilo koga na planeti Zemlji. Tad vam sama ljubav postaje jedini zakon na ovoj zemlji. Zato molim vas, ne dajte se prevariti nikome. Zaista nikome na ovom svijetu. Čak ni meni nemojte da vjerujete. Provjerite u duhu svome. Ako ne voliš bezuslovno, nesebično, samog sebe, nećeš nikog moći tako voljeti. Uvijek ćeš imati probleme u bilo kojem odnosu, a ponajprije u odnosu do samoga sebe. Od ljubavi do samog sebe, koja dolazi od Oca Majke, prisutnosti ja jesam. O toj ljubavi govorimo. I ta ljubav, kada ste vi ispunjeni, prežareni tom ljubavlju, možete davati svakome. Ali ljubav nije samo ljubav. Ljubav je i čistost, i mudrost, i sve božanske vrline proizlaze iz ljubavi. Ljubav je alfa i omega. Ako ste vi u ljubavi do sebe, svakoga i svih, i da ta ljubav dolazi vertikalno, širi se horizontalno, onda ćete biti i prečisti, i premudri, i jaki, i moćni, i mudri, ili premudri. Imat ćete spoznaje i bogospoznaje. Tko ste? Zašto ste? Oklen ste? Šta je misija vašega života ovdje na zemlji? I što treba da činite poslije? Kako izići iz ove sfere zemaljske? Kako pobijediti smrt? Učenje Isusa Hrista nije bilo shvaćeno ni razumljeno. Danas kodom
otkrivamo istinski značaj njegovih poruka, čak onih koji su bile izbrisane. Razumite, sve je do vas, odnosno do nas samih. Hoćemo li? Da li smo voljni? Ili ćemo tek tako čekati na nekog spasitelja? Da li će doći? Da li neće? Obećano da će doći po spisovima. Ali, moji voljene i voljene, pošto moja sestra Aš kaže, pripremi dom za svog spasitelja koji dolazi iz tebe. Ljubite sebe. Dozvolite da vas otac, majka, sveti roditelji, nebeski, unutrašnji roditelji, nauči kako ljubiti i voljeti samog sebe. Da bih mogli ljubiti svakoga i sve. Voljeni i voljene, na našem kanalu uskoro ćemo početi sa molitvama i slično tome. Tako da svi koji se budete željeli pridružiti našoj zajednici, molim vas da se nam lično obratite. Jer bratstvo i sestrinstvo, tamo gdje jedni drugi bezuvjetno, nesebično pomažemo, a naročito u ova vremena, je jako značajno. Tu smo da jedni drugim pomažemo. Tako nam je poručio, dite da vam poručimo. Vrijeme je da se okupimo oko jednog jezgra, jedne ljubavi, jedne moći i jedne mudrosti. Volim vas i ljubim vas u duhu istini. S vama ja jesam. Svako dobro.